Meritum je da i prije ove posljednje sigurnosne provjere o kojoj se sada raspravlja je bilo dovoljno toga poznato o gospodinu Turudiću i na temelju prethodnih sigurnosnih provjera, što je u jednoj civiliziranoj vlasti bilo dovoljni argument da on ne preuzme funkciju koju je preuzeo. I u ovom političkom trenutku mi se trebamo fokusirati na ono bitno što je pred nama, a to je činjenica da ne Andrej Plenković, nego građani Hrvatske posredno kroz izbore odlučuju i o državnom odvjetniku. I na njima je sada da kroz smjenu Andreja Plenkovića smijene i gospodina Turudića, ukoliko je to njihova volja.